Danas smo ovdje sa, zajedno sa klubom SDP-a da bi izvijestili javnost i naše građane da smo prošli tjedan u saborsku proceduru uputili prijedlog odluke o osnivanju istražnog povjerenstva i to za utvrđivanje odgovornosti zbog otkrivanja osobnih podataka građana od strane Agencije za naplatu potraživanja i djelovanja agencija spram dužnika u odnosu na pitanja povreda dostojanstva i prava na privatnost građana. Dakle, s obzirom da smo na prošloj sjednici uputili ovakav zahtjev za osnivanjem istražnog povjerenstva, on će se morati raspraviti odmah na početku ove sjednice koja počinje sljedeći tjedan, tako da se nadamo da ćemo vrlo brzo imati u Saboru, dakle, raspravu o istražnom povjerenstvu. Dakle, sam razlog zašto smo pokrenuli ovo istražno povjerenstvo jest masovni incidenti objave osobnih podataka građana. Prvo, dakle, u prosincu od strane Agencije za naplatu potraživanja B2 Kapital, kada je više od 77.000 podataka naših građana, dakle, kompromitirano. Ti podaci su sadržavali imena, prezimena, adrese, OIB-ove i druge identifikacijske podatke, čime smo sve te građane doveli zapravo u rizik ne samo konkretnog kršenja prava na privatnost, nego i mogući zaista kaznenih djela krađe identiteta itd. Međutim, mada smo mi tada već upozoravali da je nužno hitno regulirati agencije za naplatu potraživanja ili zaustaviti prodaju dugova njima kako ne bi došlo do narednih incidenata, ništa vlada nije po tom pitanju poduzela, te je nedavno ponovno došlo do još masovnijeg curenja podataka naših građana iz druge agencije za naplatu potraživanja EOS Matrixa, pri čemu je iscurilo navodno više od 200.000 podataka naših građana, od čega i značajan broj, jedan mali broj, ali opet značajan u smislu utjecaja podataka o maloljetnicima. Zbog svega toga mi smo pokrenuli niz zakonodavnih inicijativa. Kao prvo, znate da smo uputili zahtjev za izmjenom Zakona o kreditnim institucijama koji bi onemogućio prodaju potrošačkih dugova agencijama za naplatu potraživanja. To je prvo. Drugo, sada u nedjelju smo predstavili i zakon kojim bi se olakšala otplata dugova oni koji dođu zapravo u stanje nekog neodrživog duga, zapravo neotplativog duga, na način da kada se otplaćuju dugovi, da 50% ide na glavnicu, a ostalo na troškove i kamate, a ne kao do sada da se prvo pokrivaju troškovi, onda kamate, a do glavnice se najčešće ni ne dođe. Jednako tako uputili smo zahtjev guverneru Hrvatske narodne banke da stavi privremeni moratorij na prodaju dugova naših građana od strane kreditnih institucija prema agencijama za naplatu potraživanja sve do donošenja zakona o agencijama. I evo sada, dakle, idemo i u osnivanje istražnog povjerenstva kojem je za cilj, dakle, utvrditi konkretne činjenice oko da li i kakve sustave kontrole sigurnosti osobnih podataka agencije koriste, kako je došlo do sigurnosnih propusta i otkrivanja podataka više stotina tisuća građana, koja je vrsta šteta nastala za građane. Jedno od bitnih pitanja za utvrđivanje nezakonitosti, a koje želimo utvrditi na istražnom povjerenstvu, jest razmjenjuju li agencije za naplatu potraživanja osobne podatke svojih dužnika sa drugim pravnim osobama ili sa drugim agencijama za naplatu potraživanja. Jednako tako, prikupljaju li agencije za naplatu potraživanja podatke i o drugim osobama, kao što su primjerice članovi kućanstva, pa i maloljetni članovi kućanstva, osim podataka samih dužnika? Rade li na takozvanom modeliranju budućih dužnika, što bi konkretno također predstavljalo kršenje niza zakonskih propisa? Također, želimo utvrditi koriste li se agencije za naplatu potraživanja nametljivim, zlostavljačkim ili drugim nedopuštenim praksama u naplati dugovanja, te koja je prosječna vrijednost otkupa duga u odnosu na ukupni iznos duga kada se prodaje plasman i koji udio toga u prosjeku oni uspiju naplatiti. Također nas zanima na koji način agencije za naplatu potraživanja upravljaju sa nekretninama koje dolaze u njihovo vlasništvo
putem naplate duga, koja, na koji način reguliraju da njihovi zaposlenici ili vlasnici ne kupuju upravo te nekretnine, a jednako tako nas zanima i koliko tih nekretnina na kraju zapravo završi spekulativno na tržištu, da se kupuju kao investicija, da time ostajemo bez dijela stambenog fonda koji je bio namijenjen za stanovanje, a ostaje u vlasništvu ili postaje vlasništvo, dakle, ljudi, vrlo često i van Republike, koji žive van Republike Hrvatske, ali investiraju zapravo ovdje u nekretnine i time smanjuju ono što je nekada bio stambeni fond, odnosno nešto što je služilo stanovanju. Također, želimo vidjeti koje pravne lijekove građani mogu koristiti u odnosu na postupanje agencija za naplatu potraživanja. Da bi utvrdili sve ove činjenice, neću vam naravno nabrajati sve, međutim, želim reći koje su to institucije koje ćemo pozvati da svjedoče, odnosno govore pred samim istražnim povjerenstvom. To su Hrvatska narodna banka, HANFA, AZOP, dakle Agencija za zaštitu osobnih podataka, Hrvatska udruga banaka, Hrvatska udruga agencija za naplatu potraživanja, pojedine agencije za naplatu potraživanja, poglavito B2 Kapital i EOS Matrix, kod kojih se curenje podataka dogodilo, Ministarstvo financija, Ministarstvo pravosuđa, Porezna uprava, Pučka pravobraniteljica, kao naravno i sva druga tijela koja mogu biti u posjedu informacija od interesa za javnost. Dakle, cilj svih ovih naših aktivnosti je sa jedne strane, dakle, ograničiti i suzbiti financijsko predatorstvo koje imamo uvelike na našem tržištu. Cilj nam je da zaista agencije za naplatu potraživanja postanu regulirane na način da se kao prvo moraju licencirati za rad, kao drugo da oni imaju određena pravila kod same naplate duga koje moraju poštovati, posebno one koje se tiču zaštite privatnosti i dostojanstva dužnika. Želimo jednako tako intervenirati, i to već jesmo napravili svojim prijedlozima, u one zakone koji su do sada onemogućavali dužnicima da zapravo ikada dug otplate i upadali su u neko dužničko ropstvo. Upravo zato smo i predložili ovaj način koji smatramo da pogoduje i dužnicima, ali i vjerovnicima. Jer i vjerovniku je u cilju da mu se dug vrati i da mu se vrati na način koji je u nekakvom normalnom i primjerenom roku. Ako čovjek nikad ne dođe do glavnice, nikad zapravo niti dug neće vratiti. Zato smatramo da je to dobro i za jedne i za druge. I jednako tako, dakle, tražit ćemo i davat ćemo i prijedlog kako konkretno regulirati agencije za naplatu potraživanja, s obzirom na to da je premijeru ovo nije prioritet, da je rekao da će se tek krajem godine, odnosno u zadnjem ili predzadnjem kvartalu, na raspravu u Sabor doći prijedlog zakona koji bi regulirao agencije, što znači da ga nećemo izglasati sigurno prije kraja godine. Do tada apsolutno moramo zaustaviti ovakve prakse zlouporabe podataka naših građana, curenja podataka naših građana, ali i nametljive, a ponekad i verbalno nasilne prakse utjerivanja dugova.